Ni nakon dvočasovnog sastanka pregovarački timovi socijalnih partnera Saveza sindikata Republike Srpske, Unije udruženja poslodavaca i Vlade Republike Srpske nisu saglasili najvažnije stavove zbog kojih su se sastali već sedmi put. Prava radnika Srpske na regres, prava radnika po osnovu rada državnim praznicima te iznos toplog obroka i druga pitanja ostala su i dalje na čekanju. Ono oko čega su se uspjeli dogovoriti jesu prava radnika kada je u pitanju korišćenje godišnjeg odmora, rekao potpredsjednik Vlade Republike Srpske Anton Kasipović. To znači da je prihvaćen na neki način prijedlog vlade na 4 godine staža, 1 dan dodatnog godišnjeg odmora. Naravno, taj stav će naši partneri, poslodavci i sindikati provjeriti na svojim organima. Nismo se uspjeli dogovoriti u vezi sa visinom regresa, to ostaje za nastavak razgovora. Plaćeno odsustvo u svrhu sindikalnog organizovanja, u vezi s tim smo se dogovorili da bude u okviru 5 dana koje smo ranije već prethodno definisali. Ostaje jedno vrlo važno socijalno, civilizacijsko, humano pitanje, a to je zdravstvena zaštita žena. Zatražit ćemo mišljenje Ministarstva zdravlja i Fonda zdravstvene zaštite. Ni nakon dvočasovnog sastanka pregovarački timovi socijalnih partnera Saveza sindikata Republike Srpske, Unije udruženja poslodavaca i Vlade Republike Srpske nisu saglasili najvažnije stavove zbog kojih su se sastali već sedmi put. Prava radnika Srpske na regres, prava radnika po osnovu rada državnim praznicima te iznos toplog obroka i druga pitanja ostala su i dalje na čekanju. Ono oko čega su se uspjeli dogovoriti jesu prava radnika kada je u pitanju korišćenje godišnjeg odmora, rekao potpredsjednik Vlade Republike Srpske Anton Kasipović. Kada je u pitanju povećanje plata, predsjedniku sindikata Kasipović je rekao da su se dogovorili da se to rješava granskim i pojedinačnim kolektivnim ugovorom, a minuli rad će biti uređen na sljedeći način. Mislim da je dosta dobro to rješeno u kolektivnim ugovorima koje je vlada sa budžetskim korisnicima već riješila i nadam se da će to biti dovoljan prostor i da se riješi za sve radnike. Kako bi pregovarači ostali u dobroj kondiciji i nastavili, kako je Kasipović rekao, konstruktivne pregovore, dogovorili su novo viđenje u narednih 15 dana, a do tada će radnici čekati na svoja prava.